Uoči božićnih blagdana novu humanitarnu akciju započeli su članovi Rotary kluba Slavonski Brod. Započela je danas i traje do 13. prosinca. Ovoga puta pozivaju građane da svojim donacijama pomognu socijalno ugroženim obiteljima. Rotary klub zapravo organizira prikupljanje pomoći za obitelji potrebi. Prikupljali bi se u prostorijama Kauflanda, znači ljudi koji su voljni pomoći, dakle potrebitima, mogu u posebnoj košari u Kauflandu ostaviti higijenske potrepštine, prehranu ili nekakvu potrepštine za djecu koje će onda Rotary klub podijeliti onim obiteljima za koje imaju potrebu za takve neke stvari. Po završetku akcije sve prikupljene stvari u obliku poklon paketa ići će na adrese onih koji su u najvećoj socijalnoj potrebi. Pa u planu u dogovoru sa samostanom preko Caritasa, dakle da nađu obitelji, dakle kome to zaista treba. Akcija traje na području cijelog distrikta na ukupno 15 prodajnih mjesta u Hrvatskoj. To ne trebamo zaboraviti, dakle, da takve akcije činimo tijekom cijele godine, znači da su ljudi u potrebi uvijek, ne samo nužno za blagdane, dakle ne smiju zaboraviti onome kome je pomoć ohrana niti cijele godine.